Ne, ne, ponovit ću još jednom. Ne možeš poslati 2-3 papira i biti svjestan milijunske štete koja nastaje direktno tebi, a posredno hrvatskim građanima, i praviti se da je to dosta. To je barbarić. Kao da se konzultirao s odvjetnikom i kao da je vidio, aha, nešto se događa, sad ću ja lijepo poslati papir i prebaciti odgovornost na drugoga i mene boli briga, perem ruke od svega. Ne ide tako. Ti si potpisivao, ti si donosio odluke. Filipović i Plenković, HDZ je znao za sve to. U krajnjoj liniji, ko je jednog i drugog postavio na njihove funkcije? Pa nismo vi i ja. Ko ih je branio grčevito u svim onim drugim aferama koje su se otvarale? U svim onim drugim aferama. Od obnovljivih izvora energije, gdje se ne donose uredbe zbog kojih Hrvatska ne može raditi ono što recimo radi Slovenija. Milijunska šteta nastaje hrvatskim građanima. Ali sada govorimo o ovoj konkretnoj stvari. O ovome sa plinom. Danas se izuzimaju dokumenti, oni će se vjerojatno proučavati još neko vrijeme, ali iz aviona je vidljivo da je šteta nastala, da je svijest o tome da će nastati postojala, da je ekipa znala i da nije napravila ništa da ju spriječi. I to je blaža varijanta. Gora varijanta je da su znali da će ti viškovi biti po takvoj cijeni prodavani i da su onda po načelu halo bin kako brat nazvali ekipicu i obavijestili ih, budite spremni kad to dođe na tržište i kupujte do mile volje. E to mora DORH utvrditi da li se dogodilo. Koja je varijanta plave gledanja? To mora DORH utvrditi. Ali kad vidim šta se sve događalo, uopće se ne bih iznenadio da ovdje bude ova druga varijanta, gdje su svoju ekipicu i svoje pajdaše obavijestili da je sad došao trenutak da se namire, da se naberu i da se popune džepovi. Dakle, uprava HEP-a mora otići. Uprava HEP-a mora otići. Šteta se mora zaustaviti. Međutim, nisam bez vraga spomenuo i Ivu Sanadera. Tu mislim da je oko 300 milijuna eura šteta zbog plinskog biznisa. Nisam bez vraga spomenuo Karamarka. Nisam bez vraga spomenuo deda Daneta i Škugora u aferi INA iz kolovoza prošle godine. I ovu sada. Poveznica je HDZ. Može on baciti i Barbarića i Filipovića pod autobus. Ali dok god HDZ ima šape na hrvatskim resursima, ovakve stvari će se događati. Ne ovakve stvari se mogu događati. Ovakve stvari će se događati. Jer ako si napravio jednom, može biti slučajno. Ako si napravio drugi put, ako si napravio treći put, ako si napravio četvrti put, onda je evidentno da je to ključna sastavnica politike Andreja Plenkovića i HDZ-a. Krađa. Krađa. Od željeza, plina, vremena, glasova. Samo krađa.